Nova prometnica i novi kolnici. Podravska ulica u Osječkoj gradskoj četvrti Gornji grad dobila je posve novi izgled. Vrijednost investicije 2 milijuna kuna, asfaltirana ulica u dužini od 212 metara, asfaltiran je također i nogostup u dužini od 450 metara, te je riješeno pitanje javne rasvjete. Kao što možemo i vidjeti, ulica sada ima i adekvatnu rasvjetu. Podravska ulica godinama je čekala novu investiciju koja je sada realizirana na zadovoljstvo svih stanara ovog dijela Osijeka. Zahvaljujem se prvenstveno našem gradonačelniku gospodinu Ivanu Radiću koji je zajedno sa svojom gradskom upravom iznosao sredstva jer sama gradska četvrt nema sredstva za ovu veliku investiciju. Ovo je bio dugogodišnji problem ovdje u Podravskoj ulici, jedna od derutnih ulica bila. Sada je to jedna ulica koja zaslužuje status centra grada jer centar grada Osijeka je samo srce grada Osijeka. Uređenje Podravske ulice dio je većeg projekta uređenja cestovno-komunalne infrastrukture u ovom dijelu grada, obzirom se ova ulica nadovezuje na Kanižličevu ulicu i uz dovršetak novog gradskog stadiona. Grad Osijek je završio svoje radove na Kanižličevoj ulici. Ona neće još biti puštena u promet dok se ne napravi stadion NK Osijeka, kojeg svi željno iščekujemo i nadamo se da će biti čim prije gotov. Ravnomjeran razvoj cijelog grada Osijeka jedan je od prioriteta aktualne gradske vlasti. Neki dan smo na sjednici gradskog vijeća povećali izdvajanja u vrijednosti od približno 10% za gradski četvrti mjesne odbore. Trenutačno se rade mnogobrojni radovi vezani za komunalu na području grada Osijeka, pa evo uskoro ćemo, ja sam siguran, se naći isto u ovakvom broju i otvoriti Istarsku ulicu u Osijeku koja bi za desetak dana trebala biti dovršena. Uskoro će biti gotovi kanal Petruš u Višnjevcu. Nedavno smo pustili u promet i Svačićevu ulicu do dvorane Jug 2 koja ide. Gradonačelnik Radić je i ovom prigodom potvrdio kako će gradska vlast i dalje surađivati sa gradskim četvrtima na novim projektima koji će povećati kvalitetu života u cijelom Osijeku.